Dakle, kao prvo, mi smo očekivali da vlada jedne zemlje članice Europske unije dođe na raspravu o raspisivanju izbora. To je prvo očekivanje koje je zaista jedno nisko očekivanje, ali niti to nije ostvareno. Dakle, koliko ova vlada drži do svih onih građana koji su glasali za opozicijske stranke ili za nikoga i jesu li oni vlada i tih građana, pokazuje to što danas nisu došli ovdje. To je sramotno. Druga stvar koju očekujemo, mi očekujemo da kad iznesemo sve ove argumente, da se koalicijski partneri HDZ-a zaista zapitaju koja je njihova politička budućnost u ovoj zemlji ako nastave gutati knedle i podržavati vladu koja nije provela, ali ni jednu reformu koju je obećala još 2016. koju u planovima reformi ponavlja jedno te isto svake godine. Pa onda niti slučajno im se ne dogodi neki uspjeh. Vladu koja nakon 2 godine nije pokrenula procese obnove. Vladu koja je uspjela upravljati pandemijom na način da Hrvatska je među prvih 10 zemalja na svijetu globalno po broju mrtvih na milijun stanovnika. Vladu koja se hvali kako je riješila pitanje Agrokora, a riješila ga je na način da ga je dala ruskim bankama i riješila ga je na način da se sada rasprodaju zdrave tvrtke unutar tog bivšeg Agrokora sa kojima se prenose i koncesije na poljoprivredno zemljište u Slavoniji. To je ta vlada koju oni podržavaju. Evo, to očekujemo da oni promisle hoće li za 2 godine politički postojati ako nastave podržavati ovu vladu. I da, jer naravno na savjest HDZ-a ne možemo apelirati, ne možeš apelirati na nešto čega nema, ali možemo minimalno vjerovati da imaju toliko političkog sensa da shvate da je ovo gotovo.